Evo, dobar dan, pozdravljam sve nazočne. Današnju evo pres konferenciju smo sazvali u povodu Nacionalnog dana borbe protiv nasilja nad ženama. Primarno sa namjerom da ukažemo na činjenicu da je ovo jedan dan u godini, ali da je svaki dan u Hrvatskoj na tisuće žena, stotine i tisuće žena izloženo različitim oblicima nasilja i da je nasilje i ekonomsko, i fizičko, i psihičko svakodnevica za ogroman broj žena u našoj zemlji i da svakoga dana je veliki broj naših sugrađanki izložen poniženjima, povredama dostojanstva, prijetnjama i vrlo često, nažalost, i ugrozi samoga života. Statistički podaci i brojke 19, 14, 12 ubijenih u prvih 7 ili 8 mjeseci ove godine sami po sebi ništa ne govore. Ne postoji ta brojka ubijenih koja bi bila prihvatljiva. Da ih je 6, da ih je 5 ili 3. Mi socijaldemokrati ovo pitanje smatramo iznimno važnim. Mi smatramo da je riječ o ozbiljnom i velikom društvenom problemu. Mi ne mislimo da se sa ovim podacima možemo miriti kao sa činjenicama, a još manje možemo smatrati prihvatljivim obrazloženja i objašnjenja da je riječ ovdje o dinamici obiteljskog života, tako je to u obitelji. I još manje možemo prihvatiti obrazloženja, pa gdje bismo stigli kad bismo pohapsili sve nasilnike. Ne mirimo se s tim činjenicama i mislimo da postoji ogroman broj i ogroman broj mjera i poteza koje mi kao društvo možemo učiniti da se nasilje nad ženama i općenito obiteljsko nasilje svede na najmanju moguću mjeru i da nikada pri tome ne stanemo i ne mislimo da smo napravili dovoljno. Jutros kad smo malo razgovarali, prisjetio sam se i sam 2000. godine, godine koja je uslijedila nakon ubojstva žena u općinskom sudu u Zagrebu i rekli smo da nešto moramo učiniti kao vlada. Podsjećam, osnovali smo instituciju pravobranitelja za ravnopravnost spolova, pravobranitelja za djecu. Osnovali smo ured za ravnopravnost spolova. Ustrojili smo na neki način institucionalno pripomogli da se ovoj problematici nasilja stane na kraj efikasnijim i boljim organiziranjem društva i države. I sada kao socijaldemokrati smo u našem kratkom političkom vijeku trajanja pokrenuli nekoliko inicijativa da ovo ne bude samo prigodničarsko prisjećanje na žrtve i na sam problem. Upravo i danas idemo sa jednom takvom inicijativom, pa ću zamoliti kolegicu Katiju Glamuzinu da ona nešto više kaže o tome. Kao što je kolega Vidović rekao, želim naglasiti da je nama u Klubu socijaldemokrata ova problematika iznimno bitna i da nastojimo činiti sve što možemo kako bismo pridonijeli rješenju ovog velikog društvenog problema. Organizirali smo do sada i okrugle stolove na različite teme. Prvi smo klub u povijesti Hrvatskog sabora koji je donio i pravilnik o postupanju u slučajevima seksualnog uznemiravanja. Dali smo i zakonski prijedlog u uvođenju pojma femicid u kazneni zakon koji nam je vlada vrlo s velikom lakoćom, da se tako izrazim, odbila. A danas smo tu da vam prenesemo vijest da smo poslali otvoreno pismo Vrhovnom sudu Republike Hrvatske. Jer znajući da od jako velikog broja stvari koje čine ovu problematiku, jedan
dio rješenja može biti samo isključivo Vrhovni sud, a to je onda kad se radi o izricanju zaštitnih mjera u slučajevima obiteljskog i rodno uvjetovanog nasilja, posebno kad se radi o opetovanim počiniteljima. Zaštitne mjere očito nisu bile učinkovite u ovih 12 slučajeva femicida kojima smo do sada tijekom ove godine svjedočili. Te zaštitne mjere može mijenjati isključivo Vrhovni sud kroz svoju službu za praćenje sudske prakse i to je ono na što mi danas apeliramo svojim otvorenim pismom gospodinu Dobroniću, predsjedniku Vrhovnog suda. S obzirom da smo naravno potpuno svjesni trodiobe vlasti i neovisnog djelovanja sudstva, naravno da to mi ne možemo zahtijevati ni na koji način, ali možemo apelirati na to da novo izabrani sudac uhvati se u koštac s ovom bitkom i da odluči kroz svoje službe napraviti ono što je u njegovoj moći, ono što je u skladu s njegovim ovlastima, pa da se napravi analiza dosadašnje sudske prakse i da se ona naravno promijeni jer očito nije dovoljno dobra.